to ne znači da mladi u Hrvatskoj nisu zabrinuti za pitanja okoliša i klimatskih promjena. Sva istraživanja pokazuju da su oni itekako pod a. zabrinuti za svoju budućnost, a b. voljni djelovati. I u ovim, rekao bih, svakodnevnim stvarima koje ja zovem ono možda neka kao personal ecology, kao kakvi smo mi konzumenti, kako se hranimo, kako se krećemo. Da se ne hranimo stvarima koje treba dva prekooceanska broda i ne znam koliko potrošenih tona CO2, nego jednostavno... Dani, dobrodošli u devetu epizodu podkasta 10 za 10. Moje ime je Ana Marija, te ću zajedno sa kolegicom Tanjom voditi današnji razgovor na temu održivost što je uopće zeleno. Diljem planete suočavamo se sa pitanjima održivosti. Svjesni smo više no ikada da moramo razmišljati o načinu našeg života, o načinima poslovanja i proizvodnje, kako bismo živjeli u boljem, sigurnijem i zdravijem okruženju. Upravo o temama o klimatskim promjenama, reciklaži i svim inicijativama koje se provode ili koje se mogu provoditi, razgovarat ćemo s našim današnjim gostom, predsjednikom Udruge Zelena akcija, Lokom Tomacem. Dobrodošli. Pozdrav svima i hvala još jednom na pozivu. Naš prvo pitanje je koji su trenutno glavni ciljevi i što se poduzima od strane EU i Hrvatske kako bi se podizala svijest o Zero Waste inicijativama? Pa ja mislim da tu ima cijeli spektar politika koje su ajmo reći pod kišobranom Europskog zelenog plana nakon prošlih europskih izbora Europa i nova komisija je napravila jedan zaokret pa rekao bi čak i na krilima prosvjeda mladih koji su malo i napravili neki politički pritisak da se to desi, napravila je jedan zaokret pa onda cijeli jedan set direktiva upravo se bavi niskougličnim društvom, održivom poljoprivredom, pa onda isto tako i zero waste -om. Možda je tu najbitniji istaknut ovaj right to repair rekao bi dio tog, dio tog paketa pa su tu onda i te najpopularnije mjere recimo da svi punjači treba će biti isti, znači to isto ide u prilog cijeloj i cirkularnoj ekonomiji i Zero waste. -u. Ali isto tako cijeli ja bih rekao set politika i zakona koji se odnosi na ponovnu uporabu što plastike znači izbacivanje jednokratne plastike, ali da se vratim na ponovnu uporabu stvari koje možda nepromišljeno trošimo kao da su jednokratne, pa onda tu imamo te neke instant trendove i u prehrani, ali i u modi. Znači u neka dva glavna potrošačka kanala gdje moramo i možemo biti održiviji. Kada je riječ o osvještenosti o klimatskim promjenama, evo sad ste spomenuli nešto, mi u Hrvatskoj zapravo imamo nešto poput naše Grete odnosno Fridays for Future Croatia, ali mnogi ne znaju za to, zapravo nisu upoznati uopće da postoji inicijativa ni ništa. Moje pitanje je kakva je situacija općenito s tim u Hrvatskoj, te također koja je razlika u osviještenosti, znači općenito o klimatskim promjenama između Europskog sjevera i juga. Pa da, nekako e, taj cijeli val mobilizacije mladih za klimu e, je došao do Hrvatske, ali možda ju nije zapljusnuo onako kako e, smo mi ovaj, to e, e, željeli. E, ali to ne znači da mladi u Hrvatskoj nisu zabrinuti za pitanja okoliša i klimatskih promjena. Sva istraživanja pokazuju da su oni itekako pod a. zabrinuti za svoju budućnost, a b. voljni djelovati. I onda negdje tu se desi, i ne mislim da je to opće nekakva generacijska situacija trenutno, ali možda još uvijek iako se mi kroz zelenu akciju kroz brojne udruge za organizacije civilnog društva koje se bave raznim aspektima zaštite okoliša trudimo stvarno radimo ono na tjednoj bazi edukacije mobilizacije akcije komentiramo zakone propise radimo praktične stvari poput svo partija poput biciklo one. naš zeleni telefon ima na razini godine svake godine u zadnjih 25 godina između 1500 i 2000 poziva građana. Znači, to je nekoliko poziva dnevno gdje građani prijavljaju. To su sve indikatori da su i mladi, ali i generalno građani u Republici Hrvatskoj jako zabrinuti za pitanje okoliša. Ono što mislim da svi skupa moramo još malo vježbati, to je kako biti aktivni građani i kako možda odnositi se odluka na razini općina, gradova, država, županija i na razini Europske unije, da kako, tražiti ambicioznije politike. Evo, mislim da, je, mislim, da, mislim da je to ključno. Mislim da je isto tako rješenje i u ovim, rekao bih, svakodnevnim stvarima koje ja zovem, ono, možda neka kao, personal ecology, kao kakvi smo mi konzumenti, kako se hranimo, kako se krećemo i od kuda nam dolazi energija. Ali isto tako, po meni, najbitnija komponenta toga je kako glasamo, kako biramo, kako između izbora se ponašamo kao aktivni građani hvala na odgovoru zapravo već smo spomenuli i same energije odnosno kako dobivamo energiju hrvatska ima puno energije iz obnovljivih izvora i sami ste rekli imamo i dio koji dobivamo iz nuklearne energije unatoč znači, tome svemu i dalje uvozimo veliki dio energije zašto je to tako što mislite o tome da li bi se to moglo promijeniti u budućnosti i na koji način pa to se svakako mora promijeniti već sam prethodno bio spomenuo kapacitete solarne, solarne energije. Ali mislim da ako se vratimo samo malo korak nazad na ukupni energetski miks u Republici Hrvatskoj, mi stvarno nemamo velik posao u smislu da u kratkom roku dođemo na 100% obnovljive izvore izvore energije. Imamo čak i tu neku sreću da tu postoji ta neka flota, kako ju zovemo, starih hidroelektrana koje jesu ta, neka, jesu ta neka baza nešto se radilo sada i na, na vjetru ali ponavljam sve su to minimumi minimuma u smislu pardon do sad instaliranih kapaciteta obnovljivih izvora energije tu prvenstveno onda mislimo na vjetar i na, i na solare mislim da smo prešli sad granicu pa se više ne, ne, ne može uspoređivati ali trebamo evo provjeriti do nedavno je grad Maribor imao više instaliranih solarnih kapaciteta od cijele Republike Hrvatske tako da Sloveniji svaka čast ali mislim da i Dalmacija, otoci priobalje, Slavonija imaju stvarno ono stotine i stotine sunčanih sati tokom godine i mi imamo ono jednu stvarno lagodnu situaciju za implementirati i dostići m neke kratkoročne ciljeve, m ovaj, zadovoljiti tu neku 100% nisko ugljičnost u energetskom miksu. Govorim sad o dobivanju struje, električne energije. Ono gdje se stvar dodatno komplicira, gdje imamo više problema, to je sustav grijenja, sustav znači i energetska efikasnost u zgradarstvu. Mislim da nam zgrade puštaju na sve strane u smislu energetske efikasnosti i tu ima jako puno posla i tu kršimo brojne, energeti, brojne ciljeve postavljene od strane Europske unije. Isto tako mislim da jako malo radimo u pripremi za dekarbonizaciju sektora grijenja. Mi smo tu kao prilog raspravi, mi kao zelena akcija u suradnji sa Fezbom uh, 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 i njihovim stručnjacima uh, napravili jednu veliku studiju koja je dokazala da Hrvatska može se u potpunosti odmaknuti uh, od svog plina i uvoznog i domaćeg do 2035. godine u sektoru grijanja Znači da je moguće obnovljivim izvorima energije, uštadama, energetskom efikasnošću uh, i ostalim, znači ostacima u energetskom miksu, apsolutno zamijeniti plin do 2035. godine. Da bi, da bi se to desilo, mi smo se trebali početi pripremati jučer. A mislim da, nažalost, jako malo ima promišljenja kad se priča o dekarbonizaciji, o sektoru grijanja. Mislim da se njega ostavlja za kraj, a to tek mislim da je pogrešno jer se za, za najteže tranzicije potrebno puno ranije spremati i puno ozbiljne, o, o, ozbiljnije planirati. A i onda kada govorimo o greenwashingu u organizacijama, kakva je situacija u Hrvatskoj, a koliko organizacije zapravo zaista ulažu u održivost, a koliko i greenwashinga, što vi dobro znate, što je riječ o marketinškom spinu kojem je cilj uvjeriti građane kako neka tvrtka štiti okoliš, a zapravo ne posluje održivo. Pa mi, mi, mi stvarno evo otvoreno u zelenoj akciji nemamo problema prokazivati greenwashing prakse, dapače mislim da je to uloga civilnog društva i jedne, pa rekao bih institucija kao što je zelena akcija koja ovaj, postoji već 33 godine jako puno termina je koptirano od strane velikog biznisa, ali i malih biznisa. Pa je tako ono, prvo sve postalo sustainable, sve je postalo održivo, svi su promijenili boje svojih marketičkih kampanja, pa je sad sve nešto zeleno-plavo, pa je BP kao najveća ono British Petroleum ono, odjednom ima zelenu boju, cvijet i preimenuje ono, najveću naftnu kompaniju koja je jedan od glavnih krivaca za klimatsku krizu u Beyond Petroleum ali u isto vrijeme ne mijenja uopće svoj poslovni model. E, mislim da, e, a onda da ne pričamo i o plinskom biznisu koji je sve plavo, pa to nešto e, se sponzorira kultura, pa se sponzorira sport, pa smo mi tu svi sa građanima, e, pa, se, e, pa se muzeji e, kite. Mislim da imamo jako velik problem e, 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 sa, tom, sa tom praksom. I zabrinjava me brzina kojom se, e, kada se ponovo, pa rekao bih politike i e, koncepti u kojima sudjeluje Akademija, civilno društvo definiraju nešto, neke koncepte kao što je klimatska pravda koja onda jasno govori da nema e, rješenja klimatske krize ako ne riješimo društvenu socijalnu krizu, ako ne uzmemo u obzir neke povijesne odgovornosti koje imamo mi na razini razvijenog sjevera prema onima koji su najmanje odgovorni za problem, a trpe možda najviše posljedica. Znači, kada se definira jedan takav jasan koncept poput klimatske pravde, koliko brzo to kompanije, pa same države, UN, koptira razvodni i stavi tu naljepnicu na neke politike koje onda u samom sadržaju nisu to. I onda se opet mora objašnjavati i e, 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 ići u sve elemente e, e, koncepta koji se, koji se... Sad to dajem kao primjer, ali mislim da je tu suština stvari, e, da stvarno nema ništa održivo e, u... E, ko, ko, ja ne znam koliko smijem biti slobodan u coca poslovanju e, ako ona podijeli nekoliko recimo malih projekata za čišćenje obale, a jedan od najvećih, najviše odgovornih na globalnoj razini je za zagađenje plastikom. I u isto vrijeme radi jako velike probleme na globalnom jugu u smislu prava na vodu pravo na pristup vodu koncesija na izvore od kojih ovise lokalne zajednice tako da Mislim da se radi o jednom ozbiljnom trendu prepakiranja i rebrendiranja, a zadržavanju istog poslovnog modela. A, možete li nam reći nešto više o nekom od projekata za koji smatrate da je utjecao na okoliš i stvaranje bole budućnosti za mlade u Hrvatskoj? Možda neki projekt vaše organizacije, zelena akcija? Pa, mo, pa može. I tu bi se ponovo vratio na, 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 ze, na zeleni telefon s kojim se mi jako ponosimo, kojem je... Čak je bilo ukinuto financiranje još prije nekoliko godina zbog nekih kampanja koje smo, koje smo radili. To je program koji stotine i tisuće, kao što sam rekao, prijava građana za primi i to je jedan servis na koji smo stvarno ponosni jer bilo ko od vas, ako vidi neku štetu koja se nanosi okolišu, ili u smislu divlja odlagališta ili u smislu u nekom parku ili šumi se dešava neka ilegalna sjeća, ili gradi se, ne, ne, gradi se negdje nešto što se ne bi po nijednom zakonu i zdravoj pameti smjelo graditi. E, e, to su ti tipovi prijava koja onda e, moje kolegice na zelenom telefonu primaju, prijavljuju, rješavaju e, i stvarno to je, to je nešto na što smo ponosni. Ponosni smo i na svoje cikluse edukacija, edukativnih programa koji isto imaju dugu povijest. Možda bi izdvojio jesenski ekoseminar zelene akcije koji ovaj, svake godine stotine mladih prođu kroz taj ciklus od deset predavanja kojim pokrivamo onda razne okolišne teme. Zovemo gostujuće predavače, dosta toga odrađujemo i sami. Um, Okolišni film festival je isto nešto što je, evo, stvarno zaživilo, do, doživilo i dvo, dvoznamenkasti jubilej, desetu godišnjicu, tako da uh, to je opet uh, neki specifi, spe, specifična niša koju smo našli i u svijetu filmskih festivala gdje je jednostavno ovaj, uh, uh, mislimo da okoliš uh, uh, treba biti tema i da se isto povezati okolišne teme kroz kulturu, kroz aktivizam i tako dalje nam je nam je dosta, dosta bitno e onda su tu i sve ove e, kam, velike kampanje koje zelena akcija radi koje onda dospiju u medije e, nama je uvijek to ponavljamo žao da samo e, su medijski zanimljivi neki tipovi spektakla e, nažalost e, gdje e, se mi e, ili protivimo nekom projektu ili e, e, znači e, borimo za neku kvalitetniju javnu politiku Doduše živimo u takvom svijetu spektakla, ovaj, možda pregrubo pre rečeno, ali brojne od ovih aktivnosti koje sam malo prije spominjao, koje jesu projektne, koje su pozitivne, koje su konstruktivne, jednostavno nije medijima vijest. I onda često je percepcija javnosti da se onda bavimo samo ovim nekim velikim kampanjama gdje se evo sad zelena akcija opet nešto buni, a nama je to možda 10%, posto aktivnosti na razini godine, jer jednostavno ovih 90% stvarno ono predavanja, analiza, publikacija, podrške raznim lokalnim zajednicama, školama, općinama, konzultantske usluge koje radimo u smislu preporuka kako općine i gradovi mogu postati zero waste. Sad uzimam primjer otpada. To sve još uvijek nije, nije, nije vijest, pa onda nije ni prisutno u javnosti, a itekako puno posla radimo i na tom polju. Hvala vam na odgovor. To je stvarno izvrsno i mislim dobro da mi možemo čuti o takvim stvarima što vi radite. Koji aspekti održivosti, po vašem mišljenju, najviše odjekuju kod mladih i zapravo kakav savjet imate za mlade ljude koji kreću ka putu održivosti? Pa mislim da, kao što sam spomenuo ranije, mladi jesu zainteresirani za pitanje okoliša. To je najbitnija stvar. I ja apsolutno vjerujem u mlade da će oni doprinjeti i riješiti ove neke globalne probleme koji nisu lagani za riješiti. Mislim da su klimatske promjene jedan od najvećih problema s kojim smo se sreli kao globalno društvo upravo zbog činjenice da ga sve zemlje svijeta trebaju riješiti zajedno. I tu se stvarno nadam da će glas mladih stvarno biti presudan u, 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 u pa rekao bih inzistiranju na ambicioznim i politikama ali isto tako na preuzimanju nekog tipa odgovornosti u svojim životnom stilu premda vraćam se da je po meni bitnije, bitnije aktivno građanstvo ali isto tako ne treba stvarno isključiti ni ove tri bitne stvari koje trebamo promijeniti a to je mobilnost pa mislim da stvarno ovaj jednostavno moramo dizajnirati gradove na način da su oni pristupačni za javni prijevoz, za biciklizam, prehrana sa što manje kilometar kako bi se reklo, spominjali ste slow food, ali ne samo slow food, nego cijeli koncept da, ne, da se ne hranimo stvarima koje treba dva prekooceanska broda i ne znam koliko potrošenih tona CO2, nego jednostavno da se vratimo na potencijale koje imamo za održivu poljoprivredu u Hrvatskoj. Mislim da tu stvarno posebice onda mladi imaju potencijal i ulogu i kroz ono možda OPG, neke startupe koji se bave održivom prehranom, razvoju novih tehnologija, komunikacije, svi ti alati koje su tu negdje, koji možda, kojima mladi bolje barataju, mislim da su samo prednost, a ne nužno kako se većinom gleda kao neki tip tereta i možda se povezuju sa mladima kao pasivnima, kao, kao e, ono, generacijom koja gleda samo mobitel. Ja, ja upravo mislim suprotno da tu leži stvarno velik potencijal za to. I mislim da više neko ikad postoje, postoji različitih programa i kroz udruge, i kroz gradove i općine, i kroz fondove Europske unije, i kroz razne razmjene što europske, što kontinentalne, što ovdje u regiji, da stvarno ako ste mlada osoba i imate interese za okoliš, da ne morate stvarno puno tražiti da bi našli gdje te neke želje i svoju ambiciju možda zadovoljiti i ući u taj neki svijet održivosti. Odlično. Hvala vam puno. Čuli smo dosta korisnih informacija. Nadamo se da će biti i više programa kao što su oni koji provodi zelena akcija. Tako da evo, hvala na ugodnom razgovoru. Hvala vama i evo i drugi put.